da u tom zapravo glavnom programu se, dakle, od onoga što je Jurica spomenula, da je Jurica spomenula te silne festivale, a festivale s kojih dolazi mnogo od naših filmova, ja bih vam zapravo samo brzinski istaknula. Tri filma koje dolaze su uvačnih Berlina. To su filmovi koji su, jedan od njih je film Andreasa Drezana, koji nam se vraća s obzirom da je na četvrtom festivalu dobio nagradu, Fipresti nagradu koliko se sjećam. On se vraća sa filmom koji donosi priču majke koja pokušava spasiti svog sina iz Guantanama. Jedna zapravo karizmatična majka, turskog podrijetla, film koji zapravo sa njezinim šarmom unosi stvarno Daša Pedrine u film o Guantanamu. To je film o odrastanju dječaka na Islandu. Zapravo secira aspekte muškosti koji su teški u odrastanju i zapravo koliko prijateljstvo je važno, ali na onaj pravi način prijateljstvo koje istovremeno u tim godinama je teško, ali i iznimno važno i zapravo zaista kreira mogućnosti tim mladim ljudima. I njegova životna partnerica. Pa u ovom filmu koji zapravo donosi priču o suvremenom Meksiku u kojem se tri žene bore protiv korupcije, klasnih nepravdi, ćete vidjeti zapravo utjecaj tog dvogodišnjeg rada sa njezinim životnim partnerom. Onda film koji je spomenuo Jurica, to su Cure, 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 koji dolazi sa nagradom sa Sundance-a. Ono što je lijepo je da treba reći da je produkcija koja je radila taj film često radi sa Hrvatskom i da je jedan od koproducenata područja bez signala, a ovo je jedna priča o djevojkama koje pokušavaju naći sreću, recimo. I na kraju Sarkana, upravo završenog, nam dolazi Rodel, debitantica francuske Lola Quiveron, koja je jedan ono, priča brzih i žestokih djevojka koja živi u mačju svijetu, motorističkom, u kojem se pokušavaju dokazati. Ja sam evo skočila na program, mislim da sam možda zapravo preskočila, Igore, tvoje neke osnovne informacije o festivalu jer sam se zaigrala nakon Jurice, ali evo sam se vratila. Publikacije koje mi zovemo press kit, ne znam kako bi se to zvalo, informacija za novinare, koju možete pronaći na našoj web stranici. Dakle, odete na motovunfilmfestival.com, tamo imate rubriku press, u press imate, dakle, tu ovogodišnju informaciju za novinare i ako to otvorite, tamo možete vidjeti više o svemu o čemu mi ovdje pričamo, a zapravo i naprijedno, ako vam bude potrebno, koristiti informacije koje smo ponudili i o filmovima i o drugim segmentima programa. Dakle, mi smo kao i uvijek, ove godine je to teže nego ikada, pokušali da taj motovunski svijet bude malo bolji od onoga u kojem živimo. Da festival bude na neki način bijeg od svakodnevnih briga. Filmovi koje prikazujemo nisu površni, nisu praznoglavi, nisu na taj način bijeg, ali na našim platnima nećete vidjeti pandemije, nećete vidjeti strah od inflacije, to su sve filmovi koji govore o onom svijetu u kojem smo živjeli do prekriča. Opsežni program u kojem će Inja nešto više reći, a ono što je bitno istaknuti, dakle, je da švedski predstavnik ovogodišnjeg programa zove se Dječak s nebesa, Tarik Salek zove se redatelj, i to je također jedna od osobina ovogodišnjeg programa, da je zapravo dosta teško istaknuti iz koje zemlje dolazi koji film, jer ovaj se događa u Iranu, po svemu je švedski. Ima strahovito puno kombinacija, koprodukcija, režiseri iz jedne zemlje režiraju za film iz druge zemlje, spaja se po pet različitih zemalja, zemlja proizvodnje filma nije identična kao i zemlja zbivanje radnje, to isto pretpostavljam nešto govori o tom svijetu. Ja mislim da smo zapravo time neki završili glavni program. Mogli bismo zapravo sad skočiti na kratki dalje. Kratki program je jedan od naših omiljenih programa, jedini hrvatski EFA nominirajući program. To znači da naš pobjednik postaje kandidat za najbolji europski film godine. U prijavu, dakle u prijave za taj program nam je ove godine stiglo ponovo preko 700 filmova, 170 sati, nećemo više o tome ni pričati, to je zaista jedan jako kompetitivan program u kojemu imamo ove godine 25 sjajnih filmova. Filmovi dolaze zbilja sa svih najznačajnijih filmskih festivala,
u jednom dijelu, a u drugom dijelu su naše otkriće, u smislu da su neki čak i svjetske premijere. To nam se zapravo čini kao neki stvarno naš izbor u kojem publici pokušamo ponuditi najbolje što se, o čemu se priča u Europi u ovom trenutku, ali i najbolje kako mi to mislimo.